imate sastav za Maroko u glavi ili ćete tu odluku konačno donijeti nakon utakmice sa Saudijskom Arabijom? Hvala vam, pitanje. Kod nas se puno stvari zna, nema tu nekih velikih sad lutanja i skakanja, gdje bi ne mogu vam reći, ti znam konkretno što će biti do Maroka. Rekao sam vam da moramo skupa sad raditi šest treninga, vidjeti stanje igrača i spremiti se. Tu moramo ići sad sa onom ekipom koja je u ovom kuku najspremnija, čeka na zahtjeva protivnik. Vidjet ćemo što će biti, ali će isto tako ovisiti na nekim stvarima kako ćemo mi još skupa svi promovirati Maroko, vidjet ćemo što njima je slabija točka, što im je opasnija točka. Sad ćemo imali čovjek igrača koji je bitan, koji je važan. Međutim, isto tako mi moramo gledati sebe i spremati svoju reprezentaciju za ono što jesmo, gdje smo najjači, a to je naš vezni red i da tu moramo dobiti prevagu na terenu, tu moramo biti dominantni i da moramo tako se ući u utakmicu. Oko sastava ćemo razgovarati 22. na predstavu.